Svi oni koji ne izmire svoj dug za električnu energiju ni nakon slanja opomena pred isključenje, mogu da očekuju dolazak ekipe elektrodistribucije koja će im obustaviti dalju isporuku struje, a time će ti kupci morati, pored uplate duga, plaćati i iznos za ponovno priključenje na mrežu. Stoga još jednom pozivamo sve kupce koji nisu na vreme izmirili svoje račune da to učine što pre i time izbegnu neprijatnosti isključenja i troškove ponovnog priključenja na elektrodistributivni sistem.